Pa mislim da je normalno da ministar zdravstva sjedne sa ljudima iz sustava. To je normalno, to je minimum minimuma. I očekujem da shvati da ne samo liječnici, nego i drugi zdravstveni radnici rade težak posao, često u lošim uvjetima, sada u Zagrebu. Pitajte zdravstvene radnike kako to izgleda kad se zbog obnove bolnice seljakaju sa jedne lokacije u drugu. Evo primjerice, požalili su mi se psihijatri u jednoj zagrebačkoj bolnici da moraju imati ambulantu za psihijatrijske pacijente u ordinacijama kirurga, gdje tamo oko njih stoje skalpeli i druga oprema koja naprosto ne bi smjela biti u takvoj ordinaciji. Uvjeti u kojima rade nisu normalni i naravno da očekujem da ministar sjedne se s njima i naravno da očekujem da ministar počne konačno razgovarati o tome kako unaprijediti zdravstveni sustav, ali ne samo zbog onih koji tamo rade, nego i zbog pacijenata. Ova nazovi reforma koju smo nedavno imali u Saboru svela se na što? Na to što su preuzeli vlasništvo nad bolnicama. To nije to. Trebali premijer sjetiti? Premijer, ministar, kogod je spreman dati konkretan prijedlog koji će dovesti do rješenja problema kojeg evidentno imamo. Koliko možete na cijenu rada u Hrvatskoj koja je duplo manja nego primjerice u sustavu? Mi od početka ove inflacijske krize govorimo da je pomaganje, subvencija tek jedan dio rješenja. To je tek jedan dio rješenja. Pravi način za borbu protiv inflacije za koju svi kažemo da je uvezena je isključivo i jedino rast primanja građana. S jedne strane rast mirovina, a s druge strane i rast plaća. Jedan prijedlog kojeg smo uputili u tom kontekstu je ono podizanje neoporezivog dijela osobnog dohotka. Vlada to uporno odbija, iako zbog pada vrijednosti plaće, koje nisu pratile inflaciju u prošloj godini, na godišnjoj razini naši građani su izgubili 400 ili 500 eura. To je stvarno što su izgubili. Na papiru plaća je narasla, ali njena stvarna vrijednost od siječnja do prosinca je pala.